Rijeka i Robi Kezele također iz Rijeke. Četvrti sudac Domagoj Vučkov Rijeka. Delegat ove utakmice gospodin Josip Neferović. Gostujući momčani sa brojem 25 Mario Jurin. Joj! Htjela sam ti ići u Raž. Šta sam ti rekao? Da ti rekao da neće. Ajde, a daj mi pičku materinu. Čuj ovo, ej! A diži se! Sad to svaki trek ide. Ne! Čekaj. Stop.